zaključena je ova zajednička sjednica Odbora za pravosuđe i Antikorupcijskog vijeća. Odbor za pravosuđe, znači to ste imali izvješće valjda od predsjednika kako je prošlo glasovanje, na Antikorupcijskom vijeću od samog početka pokušali su zastupnici vladajuće većine srušiti kvorum, tako da sam ja negdje tek oko polovice sjednice osigurao kvorum dolaskom znači vanjskih članova i oporbenih zastupnika. Zastupnica Jelkovac je prosvjedovala protiv toga, iako je sve napravljeno po proceduri, dakle kada sam osigurao kvorum, otvorio sam samu sjednicu i ono što je zapravo po prvi put, ja mislim u povijesti Hrvatskog sabora, da je radno tijelo koje je zaduženo za nadgledanje borbe protiv korupcije, to je Antikorupcijsko vijeće, odbacilo izvješće glavne državne odvjetnice. Evo mogu i rezultate glasovanja, dakle ne prihvaća se izvješće glavnog državnog odvjetnika, to je doneseno s 4 glasa za i 3 glasa suzdržano i zadužuje se dakle Vlada Republike Hrvatske da odredbom članka 28 Zakona o državnom odvjetništvu podnese prijedlog za razrješenje glavne državne odvjetnice. Dakle, Antikorupcijsko vijeće je zadužilo Vladu da razriješi glavnu državnu odvjetnicu, oba ta zaključka i neprihvaćanje izvješća i to da se razriješi glavna državna odvjetnica, dakle, to je prihvatilo Antikorupcijsko vijeće. Tako da ovo zapravo mijenja stvari, ovo više sada nije zahtjev jedne političke stranke, ja sam prvi izašao s tim, vidim SDP također uputio zaključak, ovo je sada zaključak radnog tijela Hrvatskog sabora koje je zaduženo za borbu protiv korupcije.